Odsad će biti efikasnija naplata naknada za korištenje javnih površina, nema opraštanja duga po bilo kojem osnovu. Za sve one koji nelegalno postave ljetnju baštu, predviđene su oštrije kazne. Na području općine Centar svi korisnici javnih površina morat će svoje zaduženja plaćati najkasnije do 10. u mjesecu unaprijed za onaj mjesec u kojem žele držati ljetnu baštu. U suprotnom uslijedit će sankcije. Izmjenama odluke o privremenom korištenju javnih površina nije došlo do poskupljenja niti bilo kakvih novih nameta za korisnike. Jedini cilj je uspostaviti redovno plaćanje. Svi oni koji to ne budu radili, nažalost, bit će predmetom mogućeg kažnjavanja zabrane od 5 godina koje će se odnositi na članove njihove obitelji, kako oni kroz manipulaciju ne bi ostvarili tu istu lokaciju. Dakle, radi se o tome da mi na jedan čvršći način hoćemo da ostvarimo interakciju sa tim korisnicima javnih površina. Također, općina Centar uvela je i metod građanske kontrole nad korisnicima javnih dobara. To je jedno novo idejno rješenje, to da ćemo na našoj web stranici objaviti imena svih korisnika javnih površina, tačne lokacije i njihovo stanje duga, kako bismo uveli kroz građansku kontrolu praćenje i nadziranje tih lica, odnosno ako se neko ne nalazi na tom spisku, onda je ta ljetna bašta svakako nelegalna i treba je prijaviti našoj komunalnoj inspekciji kako bi ona preduzela odgovarajuće mjere. Na sličan način i općina Stari Grad je uredila ovu oblast. Redovne platiše neće morati prijavljivati se na oglas radi dobijanja dozvole za postavljanje bašte. U ovoj općini postoji 6 lokacija za izdavanje takozvanih slobodno stojećih bašta.